Tijekom jučerašnjeg dana zabilježeno je 146 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj ukupno 2649. Među njima je 251 pacijent na bolničkom liječenju, a od toga je na respiratoru 14 pacijenata, dok su dvije osobe preminule. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije od početka pandemije do danas evidentirano je 455 osoba kojima je potvrđena bolest uzrokovana novim koronavirusom, a trenutno je aktivno 155 slučajeva. U odnosu na podatke od ranije, oboljelo je 6 osoba. Jedna iz grada Zaprešića, dvije iz Velike Gorice, jedna iz Vrbovca, jedna iz Svetog Ivana Zeline i jedna iz Svete Nedelje, a tri su osobe izlječene. Tijekom jučerašnjeg dana na području Krapinsko-zagorske županije evidentirana je jedna nova osoba zaražena koronavirusom sa područja općine Đurmanec. Radi se o poznatom kontaktu već oboljele osobe. Trenutni broj aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom osoba s područja Krapinsko-zagorske županije je 42. Lokacija Zelinskog sportsko-rekreacijskog centra za kraj kolovoza pretvorila se u Craft Beer Fest, koji se održao pod pokroviteljstvom turističke zajednice grada Svetog Ivana Zeline. Ja sam izabrala pšenično, zato što volim pšenično i to mi je, to već znam da je dobro i zato sam ga izabrala. Pitko je. Moj izbor je pulsko pivo, za početak, iz Pule, zato sam se vratio iz Pule sad pred par dana. Veliki izbor hrvatskih kraft piva brojao je više od 40 vrsta po povoljnoj cijeni i dovoljnim količinama uz odličnu klopu, dobru glazbu i sjajne ljude koji su se pridružili. Ovo je takozvani crni vrag, upravo ovoga produkt Zelinske pivovare. Ova piva je zapravo malo drugačija od onog što smo navikli kupovati u dućanima, ali drago mi je da ljudi pokušavaju nešto novo. Ono što upravo pijem ovdje je zagorska piva, jedne sjajne pivovare iz Novog Marofa. Oduševila me. Vidim da tu ima i naziva Plavuša, da ima i Grofica. Malo laganije, mislim da se Plavuša zove ovo što sam pila i meni je po mom ukusu u redu. Craft Beer Fest okupio je 14 pivovara, a domaćin je bila mini pivovara Angeluš. Zelina je, ajmo reći, možda poznata ipak po to svojoj vinskoj cesti, vinskoj sceni, Zelinskoj kraljevini. Međutim, manje je poznato da Zelina ima i dvije craft pivovare. Radno je vrijeme bilo od 19 sati do ponoći, a ljudi su uz pivo uživali i uz street food ponudu. Isto mjesto, druga publika. Šatorijada nam je bila orijentirana možda malo više obiteljski, a ovo je, ne znam, reći gurmanski, pa da, pivo je prehrambeni proizvod. Čarobna je šuma u odličnom ozračju ugostila mnoge pivovare sa svojim pivima i Zelinčanima priuštila rijetku priliku. Manifestacija Kaj su jeli naši stari pruža priliku vrbovečkim ugostiteljima, domaćicama, udrugama, ali i individualistima da predstave sebe i svoja jela. Glavni su motiv tradicionalna domaća jela i glavni se imperativ cijele priče oslanja na spremanje i promicanje domaće hrane. Jedan obiteljski restoran koji se nalazi u Dugom Selu. Ovdje danas dijelimo jelo, jedno tradicionalno hrvatsko jelo, kotlovinu sa krumpirom. Dijelimo ovoj kućici koju smo lijepo uredili. Svakog puta drugi domaćin posjetiteljima na svoj način prenosi običaje i način pripreme tradicionalnih jela specifičnih za njihov lokalitet. Posebno kotlovine, da je to jedno zasitno tradicionalno hrvatsko jelo, koje se uvijek pripremalo kad su se radili nekakvi teži fizički poslovi, uvijek se prerađivalo u društvu, u dvorištu, vani. Cilj je cijele priče promocija i lokalnih te kulturno-umjetničkih društava koja sudjeluju ili sama promiču kulturu svojeg kraja. U ovom tjednu imali smo od fileka, preko đuveđa s mesom, grah i prisiljeno zelje. Imali smo i kotlovinu i svakakva, fina jela. Posjetiteljima je ovogodišnje izdanje kulinarske manifestacije Kaj su jeli naši stari predstavljeno u znatno manjem obujmu, ipak uz simpatične domaćine i prekrasna jela. Nešto smo ipak složili smo jednu barem kućicu u našem centru u kojoj od utorka do nedjelje u ovom tjednu, Kaj su jeli, smo pripremili domaća jela.
koja kuhaju naši ugostitelji, a ne udruge žena kao svake godine. Manifestacija se održava u Vrbovcu kraj Zagreba svake godine u posljednjem tjednu kolovoza. Ovog puta upriličena je kao mala manifestacija kakva je bila onda kad je pokrenuta 1980. godine, a prije nego je postala glavni kulturno-svjetovni događaj grada Vrbovca.